Splitsko-dalmatinska županija 14. travnja obilježava svoj dan. Tim povodom godišnje nagrade za životno djelo primili su Nenad Gačina, akademik Mirko Tomasović i don Lovre Žuljević Mikas. Osobne nagrade osvojili su Maja Budrović, Ivanka Luetić-Boban, Ivica Luetić, doktor znanosti Ilija Protuđer te doktor znanosti Goran Sučić. Skupne godišnje županijske nagrade otišle su gradskoj glazbi Sinj, gradskoj glazbi Zvonimir Solin, Hrvatskom nogometnom klubu Valdona, Kaštela, Radničkom nogometnom klubu Split te udruzi specijalne jedinice policije Bat Split iz Domovinskog rata. Predsjedavajući županijskom skupštinom nakon 29 održanih sjednica, moram naglasiti da smo u ovim kriznim vremenima nastojali raditi za zajedničku dobrobit, trudeći se i najzahtjevnije prepreke pretvoriti u nove mogućnosti. Zalaganjem svih vijećnica i vijećnika te njihovim predanim sudjelovanjem u rješavanju pristiglih izazova, trudili smo se voditi brigu o interesima građana, tražeći rješenja, ali i uvažavajući različitost mišljenja i stavova. Smatram da je županija dom svih nas, stoga nas sve skupa veže želja za pronalaženjem zajedničkog ključa uspjeha. U proteklom razdoblju zajedno smo nastojali odgovoriti na čitav niz pitanja te zrelo donijeti ispravne odluke, što, složit ćete se sa mnom, nije nimalo jednostavno, pogotovo kada znamo da se radi o odlukama koje u brojnim situacijama predstavljaju temelj i zalog za budućnost. Pozvavši sve na prisegu vlastitom narodu i na izgradnju stvaralačkog optimizma, Splitsko-dalmatinski dožupan Luka Brčić među prioritete uvrstio očuvanje tradicijske industrije, posebno brodogradnje, o kojoj ovisi 10.000 obitelji, razvoj modernih tehnologija te poticanje malog i srednjeg poduzetništva u koje je proteklih 6 godina izravno investirano preko 1 milijardu kuna. Nažalost, spomenuta recesija se odrazila i na život mnogih naših sugrađana, koji preko noći ostaju bez radnog mjesta, stoga osjećaj bespomoćnosti, počesto i apatije, kod naših sugrađana mora nam biti smjerokaz za pošteno, odgovorno, znanjem utemeljeno djelovanje. Ukratko ću argumentima potkrijepljeno osvrnuti se na djelovanje koje mi činimo kako bi dali svoj obol u rješavanju ovih za našu mladu državu teških trenutaka. Nenad Gačina aktivan je član i predsjednik Splitsko-dalmatinske udruge spinalno ozlijeđenih u kojoj godinama volontira. Mirko Tomasović redovit je član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti od 2000. godine. Umirovljeni svećenik don Lovre Žuljević Mikas do 2011. službu je obavljao u Dobranjama. Diplomirana pravnica Maja Budrović osobnu županijsku nagradu je zaslužila za svoj humanitarni rad, osnivanje udruge dijabetičara otoka Hvara koje udruge osoba s invaliditetom. Ivanka Luetić-Boban je dobrovoljno i volonterski u mnogome unaprijedila život građanki i građana, a kao predsjednica povjerenstva za ravnopravnost spolova Splitsko-dalmatinske županije uspjela je razbiti predrasude vezane za tu problematiku i učiniti je bliskom svakodnevnom životu. Novinar Ivica Luetić 50 godina ustrajno i redovito pratio sva kulturna i domoljubna događanja, a tijekom Domovinskog rata, pišući za Glas Slavonije, istaknuo se vrhunskim profesionalnim izvještavanjem o brojnim bojišnicama s toj obrazloženju nagrade. Doktor znanosti Ilija Protuđer puni 30 godina radi u nastavi predajući hrvatski jezik i isto toliko godina se bavi novinarstvom. Doktor znanosti Goran Sučić radno iskustvo stekao odgoj obrazovanju u neposrednom radu s učenicima i studentima. Narod koji ulaže u svoju duhovnu i materijalnu energiju, u očuvanje svoje pradjedovske vjere za koju su toliki i živote dali, u razvoj i napredovanje na području kulture, u očuvanje svog jezika koji je njegov identitet, u znanstvena istraživanja njihov razvoj, u odgojnu dimenziju kojoj je važno poštivanje Božjeg ljudskog zakona te prava i dostojanstvo svakoga čovjeka, u osjetljivost za tuđu životnu nevolju, siromaštvo, osamljenost, u promicanje istine putem medija, u razvijanje sportskih vještina, u svrhu očuvanja zdravog duha u zdravu tijelu. Taj narod ne treba se strahovati, niti se treba bojati za svoju budućnost.